U minulim stoljećima požar je uz Kubu bio najveća opasnost za gradove i gradsko stanovništvo. Tada su gradove od požara čuvali noćobdije koji su obilazili ulice i upozoravali građane da ugase ognjište prije spavanja. Ali ni to nije bilo dovoljno da se spriječe katastrofalni požari. Tako se i Zagreb nekoliko puta u povijesti pretvarao u pravo zgarište. Takvo stanje potrajalo je do kraja 19. stoljeća, kada se počela rađati ideja o osnivanju dobrovoljnog vatrogasnog društva u Zagrebu. Poticaj za takvu ideju dali su gradski podnačelnik Pavle Hac, gradski senator i književnik Đuro Deželić i Janko Grahor. Poslije godinu dana obilaženja nadleštva u gradskom poglavarstvu, 14. svibnja 1870. odobreno je osnivanje dobrovoljnog vatrogasnog društva. Istoga je dana održana i prva skupština, a uskoro su nabavljene potrebne vatrogasne sprave i oprema. U studenom vatrogasci imaju priliku ugasiti svoj prvi požar u privatnom stanu u Ilici. Nakon iznenadne smrti Pavla Haca, prvog predsjednika dobrovoljnog vatrogasnog društva u Zagrebu, sve važnije poslove preuzima Đuro Deželić. U dobrovoljnom vatrogasnom društvu Deželić je neprekidno radio više od 30 godina. Tijekom tog vremena osobito se zalagao za uvođenje hrvatskog jezika u sve oblike djelovanja vatrogasnog društva. U dobrovoljnom vatrogasnom društvu od samog početka s prekidima je djelovala i vatrogasna limena glazba. Opet je među osnivačima bio i Đuro Deželić. Na njegove stihove za tu vatrogasnu glazbu Ivan Plemeniti Zajc skladao je 1898. vatrogasnu himnu. Vatrogasci, braćo mira, zapjevajmo u sam glas, naša pjesma znak je bila, da za svako stiže. 30 godina poslije Deželićeve smrti, vatrogasna zajednica mu se odužila podizanjem spomenika 1937. na početku ulice koja je dobila njegovo ime. Poslije Drugog svjetskog rata prilaz Đure Deželića preimenovan je u prilaz Jugoslavenske narodne armije, a spomenik je iznenada jedne noći 1964. prenesen blizu zgrade DVD-a Zagreb. Poslije proglašenja neovisne Hrvatske, Deželić je ponovno dobio svoju ulicu, a spomenik je ponovno 1996. postavljen na staro mjesto. Punih 40 godina građani okupljeni u dobrovoljnom vatrogasnom društvu Zagreb obavljali su odgovornu dužnost u zaštiti grada od požara. Zahvaljujući svojoj požrtvovnosti i disciplini, bezbrojni znani i neznani Zagrepčani raznih zanimanja i struka obavili su veliki nadasve odgovoran posao. Tijekom tog vremena Zagreb se naglo širio kako brojem stanovnika, tako i površinom, pa je uskoro postalo jasno da je Zagreb prerastao organizaciju vatrogasne službe koja se zasnivala na dobrovoljcima. Stoga se pristupilo ustrojavanju profesionalne postrojbe. Svečano osnivanje profesionalne vatrogasne straže, odnosno današnje javne vatrogasne postrojbe grada Zagreba, obavljeno je 1. listopada 1910. godine u novom spremištu na Savskoj cesti. Za početak bila je to brojčano mala ekipa od 11 članova s 9 strojeva na ručni pogon. U to vrijeme svaki vatrogasac je obavljao permanentnu službu punih 7 dana i noći, a tek 8. dan je bio potpuno slobodan. Vatrogasna straža u tehničkom smislu ojačana je Julijevom parnjačom, darom dobrovoljnog vatrogasca Julija Cigojnera nakon dobitka na Lutriji, te sveopćnicom, moćnim vatrogasnim štrcaljkama, da bi se poslije upotrebljavala i 2 elektroautomobila, pa 2 autoštrcaljke na benzinski pogon, te prve, onda vrhunske, 30-metarske autoljestve Magirus. Budući vatrogasci morali su ispunjavati određene uvjete kako bi bili primljeni u službu. Kako bi dobio posao, hrabri se Mato Juričić u travnju 1932. bez skela i ikakve zaštite popeo po kamenim ukrasima tornja Zagrebačke katedrale i sjeo na vrh križa. Zaprepašteni Zagrepčani mislili su da je luđak ili samoubojica,
a onda su počele vratolomije. Na 108 metara visine neobičan akrobat izveo stoj na glavi. Te kada su stigli novinari i redari, Mato se spustio na tlo. Policajcima je priznao da mu je jedina želja bila privući pozornost. U tome je i uspio. Šef redarstva nazvao je Zagrebačko vatrogasno zapovjedništvo i san nezaposlenog Mate zaista se ispunio. Primljen je u vatrogasnu brigadu u kojoj je proveo cijeli radni vijek. Uz profesionalnu vatrogasnu stražu djelovanje je nastavilo i dobrovoljno vatrogasno društvo, ali su izgradnja grada i povećanje broja njegovih stanovnika, te sve brojnije opasnosti od požara, uvjetovali daljnje osnivanje i drugih dobrovoljnih vatrogasnih društava. Godine 1930. osnovano je dobrovoljno vatrogasno društvo Trešnjevka, te nešto poslije i društvo Žitnjak Petruševac. Uz njih su u okolici Zagreba već mnogo prije postojala dobrovoljna vatrogasna društva, poput onoga u Odri i Brezovici. Do danas je njihov broj narastao na 56 dobrovoljnih vatrogasnih društava, objedinjenih zajedno s javnom vatrogasnom postrojbom u Vatrogasnu zajednicu grada Zagreba, osnovanu 1930. godine. Od 1945. godine vatrogasna straža nalazi se u sastavu Narodne milicije kao posebno tijelo, a od 1954. profesionalna vatrogasna četa prerasta u vatrogasnu brigadu s većim brojem pripadnika, a stalno se modernizira i njezin vozni park. Od ožujka 2000. kada je briga za zaštitu od požara preusmjerena na jedinice lokalne samouprave, javna vatrogasna postrojba izlazi iz sastava Ministarstva unutrašnjih poslova i djeluje kao javna ustanova, čiji je osnivač i vlasnik grad Zagreb. Danas je javna vatrogasna postrojba grada Zagreba najveća profesionalna postrojba u Republici Hrvatskoj, a trenutačno ima 390 zaposlenika. Služba se obavlja u četverosmjenskom sustavu rada 12-24, 12-48 sati, a postrojba ima 5 postaja, raspoređenih tako da se u kraćem roku može doći na mjesto intervencije. Broj i raspored postaja proizašao je iz plana zaštite od požara iz 70. godina, tako da se zbog širenja grada ne može u svako vrijeme u propisanih 15 minuta doći u svaki dio grada. I danas se sjedište javne vatrogasne postrojbe grada Zagreba nalazi u postaji Centar u Savskoj cesti, a ondje je i Centar veze, gdje se zaprimaju dojave s broja 93. Područje rada postaje Centar šire je gradsko središte. Izgradnja vatrogasne postaje Žitnjak završena je krajem 1972. godine. Nalazi se na području gradske četvrti Pešćenica u Capraškoj ulici, a na području njezina djelovanja smješten je veći dio poduzeća kemijske industrije. Vatrogasna postaja Jankomir počela je s radom 1979. godine i pokriva zapadni dio grada Zagreba. Vatrogasna postaja Novi Zagreb otvorena je 1983. godine u ulici Radoslava Cimermana, preko puta zapadnog ulaza u Zagrebački velesajam. Ona svojim djelovanjem pokriva sav gradski prostor na južnoj obali rijeke Save. Vatrogasna postaja Dubrava najmlađa je od vatrogasnih postaja u gradu Zagrebu. Otvorena je 1986. godine. Novom procjenom zaštite od požara iz siječnja 2010. predviđena je izgradnja još 3 postaja, Podsljemenska zona, postaja Sesvete i Novi Zagreb 2. Osim toga ustrojeno je 5 stožernih dobrovoljnih vatrogasnih društava, Šestine, Kašina, Sesvete, Hrašće i Dragonožec, koja će u budućnosti sa stalnim dežurstvima, svojim teritorijalnim djelovanjem, biti glavna potpora javnoj vatrogasnoj postrojbi. Iako su zagrebački vatrogasci imali na tisuće raznovrsnih intervencija, neke od njih ostale su zabilježene u analima. Kada se u listopadu 1964. dogodila katastrofalna poplava u Zagrebu, tadašnja vatrogasna brigada i sva dobrovoljna vatrogasna društva grada imala su više od 700 intervencija u razdoblju od 13 dana. Vatrogasci su ispumpavali vodu, prevozili i spašavali ljude čamcem, te prevozili vrijednije stvari i pitku vodu. Nadalje, obavili su nekoliko desetaka ostalih najrazličitijih intervencija, od vađenja utopljenika i stana do osvjetljavanja mjesta radova, utvrđivanja nasipa, upozoravanja stanovništva na opasnost te izviđanja poplavljenog terena. Sljedeća velika intervencija bila je prilikom iskliznuća vlaka na glavnom kolodvoru u Zagrebu 1974. Tada je uništena cijela kompozicija od 8 vagona te je poginulo više od 100 putnika, a isto toliko bilo je i ranjenih. Na poziv službe hitne pomoći ekipa od 22 vatrogasca pristupila je spašavanju unesrećenih. Jedna od najneobičnijih intervencija zbila se 1976. kada su se iznad Vrbovca sudarila 2 putnička zrakoplova. Na teren su izašla 34 vatrogasca s vatrogasnim vozilima i opremom.
Jedan od zrakoplova je eksplodirao i zapalio se te se razlilo gorivo. Svi putnici obaju aviona su poginuli, a vatrogasci su osim gašenja požara raščišćavali teren. Posebnu snagu javna vatrogasna postrojba pokazala je za vrijeme Domovinskog rata, kad je sudjelovala u 75 intervencija uzrokovanih izravnim ili neizravnim ratnim djelovanjem agresora na području grada Zagreba i izvan granica grada. 3 put su njezini pripadnici gasili požare u rafineriji nafte Sisak, 2 puta su upućivani u Petrinju, gasili su skladište streljiva u Velikoj Buni, stanove preko puta vojarne Maršal Tito, djelovali pod zračnim i općim uzbunama, dok se na njih pucalo streljačkim oružjem i iz neprijateljskih zrakoplova. Unatoč svemu, uspješno su izvršavali sve dobivene zadaće, kao i pri eksploziji skladišta u Dubokom jarku, kad su unatoč životnoj opasnosti u jednom danu ugasili 12 požara. O učinkovitosti gašenja prilikom raketiranja Zagreba 2. i 3. svibnja 1995. putem medija mogao je suditi cijeli svijet. Tada je u požarima oštećeno oko 80 vozila. Zadnjih 10 godina postrojba ima godišnje u prosjeku oko 3200 intervencija, od kojih su oko 55% požari. Pravodobnim i stručnim djelovanjem izbjegnute su mnoge katastrofe i masovne nesreće. Jedna od takvih uspješno izbjegnutih katastrofa bila je intervencija gašenja skladišta opasnog otpada u spalionici Puto na Jakuševcu 2 u kolovozu 2002. godine. Uspješno je ugašeno 100-tinjak tona opasnog otpada i tako je spriječeno proširenje požara na dio skladišta na otvorenom prostoru, na samo postrojenje spalionice i, što je najvažnije, na deponij smeća. Naime, da se požar prenio na deponij smeća, dogodila bi se katastrofa nesagledivih razmjera za grad Zagreb. U gašenju je sudjelovao ukupno 71 vatrogasac javne vatrogasne postrojbe grada Zagreba i oko 70 dobrovoljnih vatrogasaca iz vatrogasne zajednice grada Zagreba. U sustavu jedinstvenog vatrogastva grada Zagreba, osim javne vatrogasne postrojbe, danas djeluje i 56 dobrovoljnih vatrogasnih društava udruženih u vatrogasnu zajednicu grada Zagreba s 6900 članova. Među njima je 3200 operativnih članova, 600 žena i 1600 mladih, a djeluju i 2 vatrogasna puhačka orkestra. Za mlade se organiziraju predavanja, natjecanja i kvizovi, a u ljetnim mjesecima borave u vatrogasnom kampu Fažana. Ondje se, kao i u Zagrebu, mnogi osposobljavaju za zvanje vatrogasne mladeži i vatrogasca, a sami vatrogasci usavršavaju se za razne specijalnosti. Što se tiče u budućnosti, sigurno je to da će se morati provesti specijalistička obuka vatrogasaca, kao što smo već pokrenuli obuku za vatrogasce ronioce, kao što smo pokrenuli za 17 grupa po 11 vatrogasaca, 3 profesionalne i 8 dobrovoljnih za izvlačenje iz ruševina. Isto tako će mora biti specijalističke napravljene za izvlačenje ljudi iz smrskanih automobila, iz razbijenih vagona, izvađanje iz provalija. Vatrogasci jednostavno će morati biti obučeni, naravno i u sve to će morati ići prateća oprema. Dobrovoljni vatrogasci, osim na području grada Zagreba, prema programu Hrvatske vlade svako ljeto pomažu svojim kolegama u priobalju. Osim toga, svakodnevno je u pripremi 50 dobrovoljnih vatrogasaca koji su spremni u roku od 2 sata krenuti na ispomoć u bilo koji dio naše zemlje. S ovakvim ljudstvom udruženim u vatrogasnu zajednicu, zaštita od požara u gradu Zagrebu, ali i u Republici Hrvatskoj, dobiva na kvaliteti u pogledu masovnosti kod većih intervencija, preventivnih, edukativnih i ostalih opće korisnih funkcija. Ljudi čine, ne samo objekti, ne samo novci, to dostojanstvo koje je vraćeno zagrebačkim vatrogascima, nego i prekrasni ljudi. Ja ovom prilikom tim prekrasnim ljudima odajem jedno veliko priznanje sa željom da napravimo još više i još bolje na dobrobit zagrebačkog i hrvatskog vatrogastva.